blagdan je Svetog Jakova i mještani Mošćenice nedaleko od Petrinje već treći dan bogatim i raznovrsnim programom slave dan svog zaštitnika. Položeni su i vijenci kod spomenika poginulim braniteljima u Domovinskom ratu, stradalim u minskim poljima i žrtvama NOB-a iz Mošćenice. Ono što Mošćenica može sa ponosom reći da je ovdje definitivno stvarana država Hrvatska i da ovdje su na temeljima države Hrvatske mnogi izgubili svoje živote i ovaj pijetet prema tim hrabrim borcima, prema tim vitezevima koji su definitivno bili i ostali naši hrvatski i mošćenički heroji. Heroji koje ne smijemo nikada zaboraviti. Da nije bilo Mošćenice, pitanje je šta bi bilo sa Siskom, Zagrebom i ostatkom Hrvatske. Zato svima onima koji su bili u Mošćenici, koji su branili Mošćenicu i Hrvatsku, odajemo danas počast i želimo još jednom zahvaliti onima koji su dali svoje živote, njihovima obiteljima. Iako su tragovi rata još vidljivi, Mošćenica ima priliku za boljom budućnosti, kazao je Dumbović, dodavši da je Mošćenica pravo malo gradilište. To sa ponosom mogu reći, gdje je investicija preko 100 milijuna kuna. To se može malo koje mjesto pohvaliti. Evo, cijela Petrinja, bliže 500 milijuna kuna projekata. Evo, mislim da taj standard i sve ono što ovdje građani su čekali da imaju državu, sad napokon možemo reći da je država nije zaboravila. Gradonačelnik je na kraju svima uputio čestitku. Neka Sveti Jakov bude inspiracija, neka bude svetinja, neka naš ovaj oltar iz naše kapelice bude svetionik za ono što svi ljudi dobre volje moraju proživjeti u Mošćenici u blagostanju i sreće. Proslava blagdana Svetog Jakova završava kulturno-umjetničkim programom i koncertom Mladena Grdovića. Nakon što je zagrebački gradonačelnik ovog vikenda otvorio rekonstruiranu Vukovarsku ulicu, čija je obnova trajala svega 6 dana, strojevi pa tako i radovi preseljeni su u rubni dio grada Sesvete. U sklopu asfalterskog programa tako će biti obnovljene prometnice u koje se nije ulagalo više od 30 godina, Dugoselska i Dobrodolska cesta. Rekonstrukcija Dobrodolske ceste obuhvatit će i obnovu križanja te ulice koje će biti i semaforizirano. Ja kao stanarka ove ulice sam jako zadovoljna da su radovi krenuli. Pogotovo kao mlada mama, jer u ulici ima preko 200 male djece i semafor je bio nužan. Znači, bilo je jako opasno, pogotovo tokom zimskog perioda, jer se nakupi velika hrpa snijega i nije pregledno. Znači, tako da mala djeca i školarci kada izlaze, oni su malo nepažljivi i strče, nepažljivi su vozači, tako da ovo je stvarno bilo nužno. Pogotovo ako ćemo dobiti sada i ovaj pješački uz cestu, jer tako da se djeca mogu i šetati, jer inače djeca do škole dođu već mokra. No mokri više neće biti, jer će ulica u kojoj će radovi trajati 2 mjeseca dobiti svu potrebnu infrastrukturu. Ja bih ovaj dio ovdje na Dobrodolskoj podijelio 3 faze Puđakova koja je već gotova, koja je infrastrukturno riješena i čeka samo asfaltiranje. Drugi dio je ovaj tu semaforizacija i do mosta nogostupi i autobusno ugibališe, što je rekao, i odvodnja, normalno sve što uz to ide. Treća faza obuhvatit će rekonstrukciju cijele Dobrodolske, od mosta do Šimunčevečke ulice, no za taj dio tek će biti raspisan natječaj za izvođenje radova. Ipak ima i građana koji započetim radovima na semaforizaciji križanja nisu zadovoljni. Žale se da ih o početku radova nitko nije obavijestio. Došao lokalni šerif, rekao je maknite auto, ponedjeljak počinju radovi. Oprostite, mi nismo imali pojma da se gradi cesta, da će se tu nešto raditi. Ništa živo. Jednu jedinu riječ niko nije progovorio. Pa objasnite mi sada to. Na godišnjem bili, ali stalno se priča o tome, ljudi su i lijepili plakate preko mjesnog odbora, preko tiskovina smo također slali, tako da ne znam. Evo, da. Tu lokal. Ovo je cesta za Mariju Bistricu. Velika Gospa je tu. To je najprometnija cesta od grada Zagreba prema Krapinskoj županiji. I vi ste sada našli vrijeme da radite cestu. Nezadovoljni građani više bi voljeli da se radovi izvode tijekom zime, a iz grada odgovaraju da je to nemoguće zbog organizacije zimske službe i uvjeta na cestama. Napokon će biti obnovljeno i 1200 metara Dugoselske ceste od granice glavnog grada i grada Dugog Sela prema zapadu.
U sklopu rekonstrukcije biće preseljeno i autobusno okretište. Neće biti više okretište na ovom mjestu, ali čekamo građevinske dozvole, malo ih zapelo imovinsko-pravni odnosi, ali mislim da od bedema ljubavi do okretišta se radi jedan novi nogostup, obnova ceste. Dole će biti na Iveru novo okretište autobusa, a onda će biti parkiralište za građane koji dolaze na autobus. Radovi na ovom dijelu ceste trajaće do kraja kolovoza, dok bi u rujnu trebala započeti rekonstrukcija dijela prema Dugom Selu. Najavljuje se i uvođenje ZET-ove linije prema Dugom Selu, oko čega se trenutačno vode pregovori između dva grada. Evo ga. Pustili su probni rad nove zagrebačke fanfare. Grad Fontana ubrzo bi mogao postati sinonim za hrvatsku metropolu. Na livadi uz ulicu Hrvatske bratske zajednice u probni rad su puštene tri novosagrađene fontane. Hvala Bogu da je sve gotovo, hvala Bogu da su to ljudi prihvatili. Bio sam uvjeren od prvog dana da će prihvatiti. Jak sam bio šiban, dvije prekršajne prijave, jedne sam oslobođen, druge ću vjerojatno biti uskoro, ne želim prejudicirati odluku suda. Dva čira koje sam dobio među vremenu, sve to je cijena ovog projekta. Ali to je sve malo za zadovoljstvo koje večeras u kojem uživaju moji sugrađani i ja. Vrijednost svih pet fontana iznosi 27 milijuna kuna. U cijenu je uključeno i uređenje hortikulture. Najviši mlaz je 15 metara. 15 metara. Postoji tu i kontrolna soba, postoje sad dva pothodnika. Na jesen ćemo startati sa izgradnjom još jednog pothodnika, to se sad projektira. Tako je da će se još ta cjelina upotpuniti. Uzbuđenje prilikom puštanja u probni rad fontana, osim gradonačelnika, dijelili su i brojni građani. Baš nam je krasno i zadovoljni smo da je ovak neke lepo napravljeno u Trnju. Jeste li rado voliti dobiti s prijateljicama? Normalno, normalno, sigurno. Mi smo tu odmah tri kuće dalje. Eto, prekrasno, prekrasno. Mi smo cure s Trnja. Mi smo prekrasni da imamo ovakvog gradonačelnika i da nam je Trnje obnovil i da imamo ove lepe fontane, imamo lepi bundek po kojem možemo šetati. Tu bomo dolazili kad bude jako vruće da se malo osvježimo i jako smo zadovoljni. Svečano otvorenje novih fontana bit će održano u rujnu za kada je najavljen i koncert Prljavog kazališta. Fontane su izgrađene, a gradonačelnik je najavio kako su pripreme za izgradnju žičare i tramvajske pruge do Velike Gorice u punom jeku. Autohtoni hrvatski proizvodi, rukotvorine, gastronomski specijaliteti. U svemu tome mogli su uživati posjetitelji tradicionalne 13. po redu manifestacije Eko etnogatska, jedne od najvećih i najposjećenijih manifestacija u Ličko-senjskoj županiji. Ovogodišnje izdanje ove tradicionalne manifestacije nadmašilo je sva očekivanja organizatora. Kao što smo vam i obećali, park je premali za sve oni koji se žele okušati u natjecateljskom dijelu u kuhanju lovačkog kotlića. Zatim tu je izložbeno prodajni sajam, imamo 35 izlagača, te naravno igraonice za djecu. Što se tiče kontinentalnog dijela, ovo je sigurno najveća manifestacija u Ličko-senjskoj županiji i mi smo zadovoljni jer sve veći broj posjetitelja, povećan broj dolazaka turista i ostvarenih noćenja potvrđuje da je ova manifestacija nešto što radimo jako dobro. A ono što se isto tako radi jako dobro je lovački kotlić. U ovogodišnjem tradicionalnom kuharskom natjecanju sudjelovalo je 27 ekipa, koje su se u opuštenoj atmosferi, u dobrom društvu, borili za prestižnu titulu najboljeg lovačkog kotlića. Pa za dobar kotlić je najbitnije meso. Što je više vrsti mesa, to je bolji kotlić. U kotlić većinom slučajeva ide veprovina, srnetina, divljač uglavnom, zečetina. Manifestacija Eko etnogatska svakim izdanjem raste po broju izlagača i po broju posjetitelja, te polako ali sigurno postaje brend grada Otočca. Sretni smo i to da to nije samo okupljanje obrtnika sa područje Ličko-senjske županije, odnosno grada Otočca, nego da smo privukli pozornost, a i ranijih godina smo privukli pozornost obrtnika iz cijele Hrvatske. Šta više kazati, evo ovdje u ovom našem predivnom parku za kojega konzervatori kažu da je jedan od najljepših u Ličko-senjskoj županiji, a mi ovdje u gradu Otočcu kažemo da je najljepši na svijetu, jer nama zaista i je. Čini mi se da će već sljedeće godine biti premali i da ćemo imati sve i više posjetitelja. Iako se dojmovi još nisu slegnuli, vremena za gubljenje nema.
Kako bi iduća 14. ekoetnogradska nadmašila ovogodišnje izdanje manifestacije, organizatori Turistička zajednica grada Otočca već kreće s pripremama koje će osigurati kontinuirani rast i bogatstvo turističke ponude kraja. Savičajno ekološko društvo iz Zaprešića organiziralo je 21. žetvene svečanosti na promijenjenoj lokaciji. Danas smo u jednom prekrasnom izdanju dvorca, Marijinog dvora u Lužnici, gdje će 21. žetvene svečanosti, evo ga vidite kako je već veselo, biti možda još posebnije jer će biti sve u krugu dvorca. Do sada su žetvene svečanosti održavane u Vršilnici. Zaprešić ima neprocjenjivu vrijednost, ima Vršilnicu, koju smo mi u žetvene svečanosti i otvorili. Mi smo ju spasili od propadanja. Tako da je, evo ga, ove godine Zavičajno ekološko društvo je opet našlo, jer se Vršilnica ide u rekonstrukciju. Meni je to najljepše što sam mogla doživjeti, da će Vršilnica postati ono što treba postati. Na žetvenim svečanostima gostuju udruge iz okolice koje se također bave čuvanjem tradicije. Posebni gosti na ovogodišnjim svečanostima dolaze iz Slovačke. Mi smo povezani od prvih žetvenih svečanosti sa smotrom folklora u gradu Zagrebu, našem glavnom gradu, tako da je Zaprešićke žetvene svečanosti postale internacionalne. Kroz sve te godine kod nas dolaze prekrasne grupe. Tu je jako puno prošlo grupa iz čitave Europe. Jednu godinu su bili igrom slučaja proputovanju kroz Europu čak i Meksikanci. Jedna od udruga koje su redovni gosti na ovom događanju je i udruga Drinčani iz Drenja Brdovečkog. Već dugi niz godinama surađujemo sa Zavičajnim ekološkim društvom koji su organizatori žetvenih svečanosti. Rado dođemo našoj gospođi Štefaniji, jer ona je inače iz Laduča, z našega brdovečkoga kraja. Kak nevista je prešla v Zaprešić, a mi onda rado se zmislimo da ona ima žetvu, pa joj dojdemo pomoći. Zememo si korbu, zememo si jist, zememo si srpe i hvala dragom Bogu, fort nas služi lipo vrijeme. Udruga žena Bobovljanke dolazi iz Bobovca Rozganskog u općini Dubravica. Mi se već družimo 18 godina sa gospođom Šteficom Krčelić i idemo bilo kuda na Kutazove u Javorje i bile smo koje kuda na žetve. Idemo na Čehatve, ko nas kud zove. Nakon početnog okupljanja ispred dvorca žene su uzele srpove i krenule na žetvu. Nakon žetve i okrepe u polju krenulo se na blagoslov žitva te na druženje uz ples i pjesmu. Žetvene svečanosti su bile prvo slavlje ubiranja plodova prirode i narod ih je slavio jer je nakon prikupljenja žita dolazilo vrijeme obilja. Nakon žita dolazilo je i vrijeme berbe ostalih plodova jeseni, a posljednje slavlje bilo je o Martinju kad je zima već debelo kucala na vrata. U davna vremena, kada nije bilo kombajna, pšenica se žela ručno, kosom i srpom. Kako se to nekada radilo, moglo se vidjeti na žetvi u Ruškovcu nedaleko Bereka, u kojoj je sudjelovalo 20 kosaca. Nekad i danas je velika razlika. Ovi mladi nemaju pojma kako je to bilo lijepo, mi uživamo u tome. Evo 11. godina kako to njegujemo tu tradiciju. Prekrasno je na polju, prekrasno je ono skupljanje, pjesma, tamburaši, stara jela, baš ono što nekad se održavalo na ovim poljima. Žao nam je što to izumire, žao nam je što izumire ovo naše selo, običaji, ljudi. Žetva u Ruškovcu uvodi u ploščićko mašinanje, manifestaciju koja će se ove godine održati po 11. put. Mi smo se udružili, znači radnu snagu i težake sa uzornim seoskim ženama Bjelovarske županije. I onda smo odlučili svi zajedno da ne bi bilo uvijek u Staroj Ploščici. Oni su onda rekli da idemo po drugim općinama. Evo sad smo već u trećoj općini, lani smo bili u Velikoj Trnovici, zatim u Novoj Rači, a na godinu smo gosti u Zrinskom Topolovcu. Ove godine veliki broj ljudi je posjetitelja došao, samih ovoga učesnika u žetvi,
jedna velika zahvala pločičkom mašinanju, udrugi žena Bjelovarsko-Bilogorske županije, Ruži Ruškovac i svima učesnicima koji su došli, a pogotovo evo vidite da je tu publike, ljudi došlo od mladi i stari iz svih krajeva naše županije, iz ove naše lijepe Mostovine, da ovi lijepi običaji naši i događanja koja su bila jednostavno se ne zaborave. Žetveni radovi u današnje vremena izgledaju idilično, no nekada je to bio težak posao, a i najvažniji u cijeloj godini. Naime, ako se nije odradio kako treba, predstojeća je godina mogla za obitelj značiti dane bez kruha. Na jezeru Jarke u Stubičkim Toplicama održano je 5. i 6. kolo prve lige u ribolovu udicom na plovak za seniorke. Održano je pod iznimno teškim vremenskim uvjetima, ali bilo je jako vruće i jučer smo također održali ovdje 5. kolo. Jučer je bilo još malo teže. Danas smo očekivali kišu koja se, hvala Bogu, nije dogodila. Ostali uvjeti su bili prilično dobri, s time da su bili posebni uvjeti izvlačenja brojeva jer su bili sektori razvojeni. Prvi dan natjecanja pobijedila je natjecateljica s ulovom od 19 kg, dok se drugi dan pokazao kao puno bolji. Danas smo oborili taj rekord i današnje maksimalna težina je bila 25.434 grama. To je ulovila gospođa Vesna Radanović iz Koprivnice. Organizacija ovakvog natjecanja iziskuje dosta pripremnih radnji. To vam krene sve preko Ribolovnog saveza gdje mi nominiramo vodu i onda vam disciplinska komisija odluči o tome da li će ta voda biti te godine iz nominacije prebačena u kalendar službeni. Domaćini su uvijek nekakva ribolovna društva koja se natječu u tom ligi, ali oni mogu nominirati bilo koju vodu u Hrvatskoj. Pa smo mi u dogovoru sa sportskim klubom Agram i Ribomanijom iz Zagreba organizirali 5. i 6. kolo prve lige seniorki ove godine. Jezero Jarki je prepuno kvalitetne ribe jer ga ribiči odlično paze i njeguju. Pa jako vam je dobro, to su i prepoznali ti klubovi u Zagrebu. Mi imamo trenutno 17 vrste ribe unutra u jezeru. Ako gledate kilažom, preko 20 tona ribe je unutra. Jako pazimo na tu ribu, brinemo se o ekologiji, brinemo se o tome i to se prepoznaje. Evo, prvi puta u Zagorju imamo i natjecanje nekakvog tog ranga. Krema ženskog seniorskog ribolova je došla k nama u Zagorje i to je baš lepo vidjeti. Zanimljivost natjecanja je da se raspon ukupne težine ulovljene ribe kreta od najviše 25 kg do toga da jedna natjecateljica nije ulovila ništa. Nema tu tajni, to se zna, to je većinu je su odigrala mjesta, ali mi imamo 8 kola pa onda se i ta mjesta mijenjaju, pa tak, recimo ova koja nema ribe, ona je na prijašnjim takmičenjima bila uglavnom prva, druga, tak da danas je pogodilo mjesto da nema. Nakon 6 kola prvenstva Hrvatske za seniorke u vodstvu je Paula Pongrac iz Međimurskog kluba Klenis Svete Marije. Odmah iza nje je njezina klubska kolegica Škoda Ivanka, dok je treća u ukupnom poretku Lovrentijev Silva iz Ivanca. Pošto se radi o tek nekoliko bodova prednosti, ovaj poredak se može drastično promijeniti jer su do kraja preostala još 2 kola. Nakon što se prošle godine na prvom europskom prvenstvu gluhih u tekvando u Armeniji okitila naslovom europske prvakinje za seniorke do 67 kg, članica tekvando kluba Fox iz Bjelovara Sara Rajčević ovih je dana postigla rezultat karijere. Naime, na svjetskom prvenstvu gluhih održanom u Turskoj, Sara je postala svjetska prvakinja u kategoriji do 67 kg, a treće mjesto osvojila je u formama. Finalna borba završila rezultatom 11-1. Neću komentirati suđenje, što na svakom natjecanju nije ono, fair play. Suci su ovaj put bili na stranu Turske, pošto je Turska bila domaćin i nema se tu šta reći, ali svejedno nisu oni mogli toliko mene kazniti koliko sam ja mogla biti bolja od svoje protivnice. Konkurencija bila je izuzetno jaka, bilo su skoro sve države svijeta, tako da jako je bilo, jako natjecanje. Odlazak na natjecanje okrunjeno naslovom svjetske prvakinje pomogao je i grad Bjelovar. Grad Bjelovar je prepoznao već prošle godine veliki angažman, marljivost i predani rad naše Sare Rajčević i pomogao joj je pri odlasku, financirao je put na europsko prvenstvo u Armaniji, gdje je Sara se okitila naslovom europske titule prvaka u tekvandou.
Grad Bjelovar je pomogao i ove godine našoj Sari sa jednokratnom pomoći od 3000 kuna da bi mogla otputovati na ovo svjetsko prvenstvo i taj trud se i isplatio. Grad Bjelovar inače izdvaja znatna proračunska sredstva za sport i to veća nego što bi u stvarnosti i trebao izdvajati. Grad Bjelovar izdvaja, bez obzira na preporuku Hrvatskog olimpijskog odbora, a to je 5% izdvajanja od izvornog proračuna, izdvaja 8% izvornog proračuna, a to je preko 6 milijuna kuna za sport u gradu Bjelovaru. Inače, u Bjelovaru uz 3 sportska saveza postoji 60 sportskih udruga te oko 2500 aktivnih sportaša svih uzrasta. Za financiranje natjecateljskog sporta osigurano je gotovo 1.800.000 proračunskih kuna, a prioritetne sportske udruge i udruge od posebnog interesa za grad oslobođene su plaćanja režijskih troškova te troškova najamnine i natjecanja.